Drevna legenda ili pomno čuvana tajna? Vatroslav, Morana, Nika, Sebastian. Povezani magičnom niti otkrivaju nevjerojatnu istinu. Tko su među nama vještice, kudlaci, mjesečari? Tragovi mističnih znakova odvode ih u podzemlje. Što će se dogoditi kada saznaju kamo vode skriveni prolazi ispod dvorca i kakve nemani vrebaju iz dubina? Uči li otkriti tajne skrivene tisućama godina? Krunoslav Mikulan, Zmaj ispod staroga grada.